Hvala lijepo, lijep pozdrav svima. Prije same osnovne teme tiskovne konferencije moram se u osobno ime, ali ispred Domovinskog pokreta osvrnuti na tragediju koja se dogodila jučer u Ludbregu. Naravno mislim na prometnu nesreću u kojoj se je vlak zapravo pokupio osobno vozilo gdje je stradala mlada žena od 27 godina i dvoje djece od 4 godine. Moram uz svu tugu, žalost, rastrešenost koju vjerujem da svi osjećamo zbog te prometne nezgode, reći da je nevjerojatna činjenica i sigurno nije Hrvatska u kojoj želimo 2022. živjeti, da je samo 31% pružnih prijelaza u državi osiguran polubranicima i branicima i da građani Republike Hrvatske stradavaju u sudarima s vlakovima zbog toga što nismo pronašli dovoljno sredstava i osigurali pružne prijelaze u državi. Mislim da ćemo se svi složiti da na današnjem stupnju razvoja tako nešto je nedopustivo, gubiti ljudske živote. U ovom slučaju, nažalost, djece i mlade žene je po meni nešto što je doista duboko traumatizirajuće i nešto što moramo pod hitno mijenjati. Tema same tiskovne konferencije naravno je epohalna krađa Hrvatske, pljačke koje se nastavljaju, od kojih na sve moguće načine vladajući pokušavaju skrenuti pozornost drugim temama. Međutim, ja moram ponoviti nešto što je vrlo zabrinjavajuće i od ove teme ne smijemo bježati. Dakle, valja podsjetiti u kratkim crtama. Firma koja je dobila dozvolu za poslovanje u plinskom biznisu nikad to nije smjela dobiti, a dobila je zahvaljujući potpisu čovjeka koji je član HDZ-a, koji je 10 dana ranije bio u Remetincu zbog afere vjetroelektrane. Uvijek u toj priči, kako god ona izgledala, koju god tvrtku i područje obuhvaćala, uvijek se tu nalaze viđeniji ljudi iz vrha ove države, iz HDZ-a i njihovi kumovi, bratići, sestrične i tako dalje. Cijelo vrijeme govorili smo i apelirali da je to pošast koje se moramo riješiti, da je korupcija i krađa, da su nešto što slabi ovu državu, što slabi Hrvatsku. Nažalost, godine prolaze, ništa se ne mijenja. Ono što imam potrebu za reći, da ukoliko ne vjerujete meni i Domovinskom pokretu, pa ukoliko ne vjerujete i cijeloj oporbi, koja, iako tako različita, ujedinili smo se jer shvaćamo kolika nam svima opasnost prijeti zbog ovakve korupcije i krađe, koja doista slabi sve pore ove države, pa onda vas pozivam, ako nikome od nas ne vjerujete, još pročitajte odluku, odnosno presudu Vrhovnog suda u slučaju Ina Mol, gdje su presuđeni i gospodin Sanader, prethodni gospodina Plenkovića i gospodin Hernadi na zatvorske kazne, gdje je izrijekom, dakle citiram, iznesen stav Vrhovnog suda da korupcija predstavlja izrazitu opasnost po temelje Republike Hrvatske. Tko se nakon ovakvih riječi još može dvoumiti o čemu se radi u INI i o čemu se radi kad su u pitanju vladajući u Republici Hrvatskoj? Žalosno je gledati, evo početak je školske godine, ponovno 1000 učenika manje u prvim razredima naših prvašića. 22. ovog mjeseca, dakle, kroz manje od tjedan dana, DSZ će objaviti konačan popis stanovnika i vidjet ćemo rezultate ovakve vladavine. Ja molim hrvatski narod, hrvatske građane, da osvijesti tu činjenicu i povezanost korupcije na ovoj razini i pada broja stanovnika i broja prvašića u školama u Hrvatskoj, jer tu situaciju ne može nitko promijeniti izvana, tu situaciju mogu promijeniti samo građani Republike Hrvatske izlaskom na izbore i kažnjavanjem onih koji su odgovorni za ovakvo stanje. A tko je odgovoran za ovakvo stanje, znaju svi u Republici Hrvatskoj. O tome govore posljednje ankete gdje 80% građana naše zemlje je svjesno da ova zemlja ide u pogrešnom smjeru. A tko određuje pogrešan smjer? Pa oni koji nas vode. Gospodin Andrej Plenković, njegova, odnosno HDZ-ova manjinsko-liberalna vlada, i nemojmo imati dileme oko toga. Zadatak je svih nas koji volimo ovu zemlju izaći na izbore i promijeniti te stvari. Možda ćete me pitati, možda ne, ali evo ja ću završiti s tim. Pokušavaju spočitavati i zapravo spriječiti, ubiti volju ljudima za prosvjedima, pa govore sada kako je glavni problem u ovoj državi dečko od 17 godina koji šeta naoružan po ulicama Zagreba. Taj dečko je prijetnja i to mi svi znamo. I zahvaljujem sigurnosnom aparatu koji je reagirao, jer mora reagirati na takve slučajeve i ukloniti tu prijetnju, ponajprije u onom slučaju za prolaznike na ulicama i prosvjednike. Međutim, ne umanjujući tu prijetnju, govorimo o pojedinačnoj prijetnji. Iščitavajući presudu Vrhovnog suda, ja ću ponoviti i naglasiti riječi. Korupcija o kojoj se nesporno radi u slučaju Ina Mol predstavlja izrazitu opasnost za temelje Republike Hrvatske, za sve nas. Pa kada se gospodin Plenković pita i pokušava nemušto usmjeriti pozornost na drugu stranu, kada pokušava odgonetnuti zašto se oporba ujedinila i zašto ga građani ne vole, pa nije na osobnoj razini ništa. Ali je to što način njegova vladanja, koruptivni način njegova vladanja predstavlja izrazitu opasnost za temelje Republike Hrvatske. To nisam rekao ja, to nije rekao niko iz oporbe, to je na kraju krajeva rekao neovisni Vrhovni sud. Toliko od mene.